Like medaljoni, dobro poznati nakit s dozom sreće, od samog je pojavljivanja na tržištu izazvao veliko zanimanje, što nimalo ne čudi, jer e medaljoni e mirišu, a sada se mogu kupiti u prvom samostalnom šopu u Zagrebu. Uspjeli smo ove godine, usprkos svim preprekama, ostvariti naš san, a to je da otvorimo svoj prvi gift shop, odnosno Like butik, u kojem se nalazi cijeli naš asortiman, uključujući i naše drage partnere. Cijela Like priča krenula je upravo s mirisnim medaljonima, koje je moguće i personalizirati. Like medaljoni su posebni po tome, zato što u biti medaljon je tradicionalan nakit koji se prenosi sa generacije na generaciju, a naš je poseban po tome što ima još jednu petu dimenziju, a to je da miriš. Znači, postoje spužvice koje se stave u medaljon, na njih se natapka parfem ili eterično ulje i oni, kako se tijelo zagrijava, otpuštaju miris. U Like butiku izložen je i Risis nakit, potpuno novi brend na našem tržištu iza kojeg stoji zanimljiva priča. Mi smo Risis doveli, ajmo reći, u Hrvatsku iz Singapura. Radi se o nakitu koji je izrađen od pravoga cvijeća, koje se zatim određenim procesima optače u 24 karatnom zlatu i to će se također naći u našem gift shopu, tako da će moći kupci i probati nakit. Mi smo uvrstili u ponudu i naše dugogodišnje partnere, a to je Moj planer. Prije svega imamo personalizirane planere, tako da će se tu naći i u gift shopu u ponudi za cijelu obitelj pokloni i imamo keramiku od Odeate. Uskoro se u Like gift shopu očekuje i proširenje ponude, no neka detalji za sada ostanu tajna.